i najvažnija na svijetu, mala ili velika, posve energija. U obitelji učimo što je uistinu važno. U obitelji učimo koliko je važan put, jer nas hrana, jer bez njega ne možemo zamisliti pravi obiteljski objekt. Ellen i Nika iz 3B recitirat će pjesmu Kruh, Vere Zemljić. Evo, topao sam ukusan i sladak, možete me jesti.